Sutradan je Ivan ugledao Isusa kako mu prilazi. Rekao je: evo Božjeg janjeta koje uzima grijeh svijeta. To je onaj za koga sam vam rekao: poslije mene dolazi onaj koji je preda mnom, jer je bio prije mene. Ja ga nisam poznavao, ali baš sam zato došao, krstim vodom, da se on pokaže Izraelu. Ivan je svjedočio: vidio sam da je duh sišao s neba u obliku goluba i ostao na njemu. Nisam ga poznavao, ali onaj tko me je poslao da krstim vodom, rekao mi je: na koga vidiš da silazi duh i na njemu ostaje, to je onaj koji krsti Svetim Duhom. Ja sam to vidio i svjedočim da je on Božji sin.